Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Veliki pozdrav, dragi moji, kako ste mi ovog dana? Evo ga, tačno ekipa, 5 minuta do 9 sati ujutru. Nalazimo se u Fulendorfu i lagan gaščić ide prema Ehingenu. Dole tovarimo za Gratwein, Austrija. Ide gas. Eto, volite da vam kažem gdje se ide, šta se radi, kuda se kreće. Pa evo, da vam sve to lagano ispričam i onda možemo napraviti jedan video vezan za to kako naći turu za ove ljude koji žele da se bave sopstvenim transportom robe, pa ću vam pokušati ovdje, iako smo radili te videe, pokušat ću vam, znači, opet, nije pokušat ću, nego napravit ću evo još jedan video kako to da dođete do turi. Pravili smo video kako otvoriti firmu, šta treba, kako treba. Spomenuo sam da je najbolje kad želite da otvarate firmu, što se nešto ovdje pravi, brate, produžuju najvjerovatnije firmu ili fabriku. Ili će neko nešto drugo napraviti svoje. Lijevi žmigavac, desni žmigavac, ide lagan gaščić. Prije nego što otvorite firmu, najbolje je bilo da nađete kakvog špeditera, nekog ko se bavi već transportom, disponenta nekog koji će vas malo uvoditi u posao ili eventualno da napravite vizit kartice i da odete od firme do firme, od firmi koje se bave transportom robe. Znači, firme koje se bave transportom robe, izvoz, nebitno je li izvoz, je li uvoz, je li se radi u, kako se zove, u Bosni, u Srbiji, nebitno, znači, je li to lokalni transport, je li to špedicija prava. Uglavnom, to vam je prvi korak koji možete poduzeti, jeste da napravite vizit kartice, da odete po tim firmama, da podijelite vaše vizit kartice. Lako je moguće da vas neko može i nazvati iz tih firmi. Drugi korak, naravno, postoji stranica Timocom, ali za Timocom trebate da budete u PDV sistemu i treba firma da bude stara 6 mjeseci da bi dobili pristup Timocomu, i on se, ekipa, plaća negdje oko, sad ću vam ja slagat, 150, 170 do 200 eura, zavisi od toga koliko ga koristite, ne znam tačno to, ali tu su vam pretežno na Timocomu ture koje su za sve zemlje. Možete naći, znači, ture koje su za sve zemlje, ali što se pojavilo kod nas nedavno, evo što ja reklamišem, znači Cargo Partner. Cargo Partner je društvena mreža koja je napravljena u Bosni i Hercegovini, naravno širit će se i nadalje, već su nadomak tome, ovaj ne prestiže, malo ćemo sportnik ide, već su nadomak toga da se širi dalje, još uvijek je platforma otvorena za sve, znači cargobalkan.com, možete posjetiti, možete ući besplatno na njihov sajt, tu možete tražiti utovare. Tu imate razni utovara i razni utovara imate za izvoz, za loko. Posjetite strancu i vidite, znači to vam je najbolja i najjeftinija će to biti platforma sad u skorom vremenu, jer će i oni sad, ja mislim, nekad uključiti to članstvo, ali to članstvo će biti minimalno, neće biti skupo, tako da možete tu tražiti vaše utovare i vaše ture. Znači, eto, otprilike rekao sam vam gdje, šta, kako, sad je do vas, hoćete li vi uspjeti, nećete li uspjeti. Ja iskreno sam imao firmu, ali sam imao problema sa vozačima, nisam tačnije mogao da nađem vozača i to je jedini problem što sam ja zatvorio firmu, a ja sam radio na špediciji, nisam htio da napuštam svoj posao, jer mi je to sam inače otvorio bio Belmi, da Belma vodi taj posao, da Belma ima posao, da ona radi, ali jednostavno da sam se ja ufatio volana toga, to bi bilo drugačije, ali pošto nisam, šta da se radi. Nisam sklonio odmah volan, malo vam smeta, ali nema veze. Ne smeta puno, što je najbitnije. Mnogi od vas, nije mnogi, ali eto, hajde reču, 5, 6, 7, 8 ljudi me već pitalo, iako sam pravio ja, već sam rekao video na ovu temu, ali evo nije zgoreg opet ponoviti, jer nisam spominjao Cargo Balkan, u tom periodu nije bio cargobalkan.com. Evo u ovom periodu imate izuzetno dobru, znači, strancu, platformu koja je na našem tržištu, na bosanskom, ali naravno važi za svako tržište. Ali pretežno je bazirana tu na balkansko tržište, znači Srbija, Crna Gora, Bosna, znači nude izvoz, nude transport unutar država, nude transport između država, znači jedna možda od boljih stranica što se tiče našeg podneblja. Lako ćete doći do utovara, nije ništa komplikovano, tako da sve informacije možete dobiti naravno kod njih na toj stranici, pa ako vam nešto nije jasno, tu su ljudi koji rade na stranci i on će vas uputiti šta, kako, gdje. Timocom je malo komplikovan. Timocom, rekao sam, trebate 6 mjeseci da vam firma bude stara, da budete u PDV sistemu i naravno morate plaćati mjesečno njihove usluge. Sad vi za početak, ja sam bio otvorio d.o.o. firmu jer sam planirao nešto još druge djelatnosti, zato sam bio otvorio firmu, ali mi je najveći taj bio transport. Prva djelatnost mi je bio transport roba, ali šta da se radi. Uglavnom, ja nisam uspio, zato što se ja nisam prihvatio toga. Da sam se ja prihvatio toga, da ja i Belma radimo, ja bi sad imao firmu, imao bi garant 2-3 kombija, jer isplati se to. Malo sad u zadnje vrijeme su naplate tura, malo sporije, ali opet se naplati ekipa, tako da ko želi i ko ima volje da se bori za sebe, da kupi kombi, treba malo para ekipa, pravo da vam kažem, za fin kombi, da vas služi kombi, da nemate problema, jer ne možete kupiti kombi star koji je rasaban, da idete, da radite sa njim, to je rizik veliki. Naprimjer, trebate u Njemačku, a on vam stane u Sloveniji. Ili ne do Bog u Austriji, na autoputu. I onda ste samo na gubitku. Trebate kupiti, znači, kombi koji je dobar, pouzdan i trebate imati keša za prvi 2-3 mjesece vašeg rada dok vam ne počnu lijegat pare na vaš račun koji ste otvorili, naravno, od firme, jer čekate uvijek utovar, čekate isplatu uvijek mjesec minimalno, do 3 maksimalno. Neka to ode i na više. Ali mada ne vjerujem da ćete vi iz kombi imati problema sa naplatom, jer nisu to neke pare ko na primjer za šlepera da je tura 2000 eura, razumijete, 1300, 1500, onda ljudi malo zezaju. Vi na kombiju gdje god da vozite u Njemačku 600 eura vam može biti, na primjer, sad je doduše malo skuplje gorivo, pa možda i transport treba malo više podići cijenu, ali za početak to vam opet najbolje da vidite, mada to vam neće slabo ko reći, morate imati dobrog prijatelja da vam kaže kako se kreću cijene te, ali evo ja vam kažem, znači, otprilike to je negdje 550 do 600 eura bilo gdje za Njemačku da vozite. Ja sam imao turu do Sarajevo-Salzburg 450 eura ekstra i od ozgo pokupio dvije robe koje su, jedna roba je 300 eura, a druga roba je 270 eura. Znači, ni šleper ne može toliko zaraditi para. A 3 dana posla. I to bi bilo 2 dana posla da sam stigao na vrijeme u Zadar. Morao sam u Zadru spavati na istovaru, ali nema veze. Uglavnom, 3 dana posla lijepo se zaradi, uzmijete sebi neku dnevnicu prosječnu, ostavite malo firmi para i prst u ovo ekipa. Morate se boriti, morate zapiti i to je to. Šta da vam pričam više? Otprilike, eto, rekao sam vam šta i kako. Znači imate Cargo Balkan, ima tu još stranica, ali ja ove stranice, pravo da vam kažem, nisam ni gledao. Najprvo što treba da uradite, to jeste prvi korak, napravite vizit kartice i podijelite po firmama, to vam je najbolje. To sam vam rekao na početku. Znači to vam je prvi korak, drugi korak vam može biti isto ovaj Cargo Balkan, a tek treći korak je Timocom. Nemate potrebe tražiti Timocom, odmah ću vam reći, ja, džaba gubite vrijeme sa njima, oni vam obećavaju, sve može, sve. I onda kad dođe do realizacije toga, oni vam kažu da ne možete vi pristupiti Timocomu jer ste tek otvorili firmu, morate biti u PDV sistemu, morate nisam rekao da mora biti firma, eto to je to, stara 6 mjeseci, PDV sistem i smo se nema išli. Onaj plavi zapasu, boga mi pravo, jedan. Doduše nisam ušao tamo u njegovu traku, to je najbitnije. I eto, neću vas više peglat ekipa, moja lijepa, poštena. Nadam se evo da sam vam rekao ono što treba da znate i vaše je ostalo, vaše je da se borite. Nemojte ulaziti u partnerstvo ni s kim, odmah ću vam to reći isto, jer partnerstvo ne traje puno. Partnerstvo ne traje puno. Posvađat ćete se, non stop ćete se svađati, to vam ne treba. Jer ovaj posao zahtijeva stvarno dosta odricanja, dosta živaca. Imate problema sa... Ako ćete otvarati firmu, vozite vi firmu, nemojte tražiti vozača. Prve godinu dana, bar 2 godine, dok malo ne stanete na noge, onda kasnije tražite vozača. Ja sam se zeznuo u tom pogledu, ali šta da se radi. Znači, ovo vama savjet, samo ako ćete se vi platiti da vozite, ufate se, vozite i to je to. Ekipa, izvinjavam se, nisam rekao cijene transporta, zaboravio sam to, samo sam spomenuo Njemačku i koliko sam ja vozio i koliko imao povrat. Znači, otprilike, negdje Sarajevo, Beograd je oko 300 eura, iako sam pričao o tom, otprilike vam govorim cijene, znači 300 eura, to je kombi transport Sarajevo, Beograd, možete naći naravno povrat, možda za 300 eura, možda za 250 eura, nebitno. To vam opet posao od 2 dana faktički. Znači svako drugi dan možete biti kod vaše kuće. Op, to mala lomi ga u kukovima. Onaj... Lokoture su negdje oko 100 eura, Sarajevo, Banja Luka, Znači, to je neka kilometraža od 250-300 km, tome 100 eura. I ako vozite, na primjer, Sarajevo-Bihać, to je negdje 150 eura, možda malo više. Tu je opet 300 km, 300 i nešto km. To su te neke ture i zabucu se, ne znam ni šta da vam kažem. Otprilike vam govorim koliko šta, gdje, kako da se možete orijentisati, da možete sebi izračunati, ukalkulisati kako se već hoće da... Ako hoće neko da računa, eto, može odmah računati šta može zaraditi, šta ne može zaraditi. Ne možete računati, naravno, da ćete svaki dan imati turu za početak. Naravno, možete naći neku špediciju koja se bavi brzu poštu, neku možete uletiti u brzu poštu, ako imate malo štjele, da uletite u neku brzu poštu, da vam brza pošta daje neke ture, ali to vam je opet, to su opet tu mizirne pare, nisu neke pare na brzoj pošti, ali šta da se radi, sve je dobro za početak. Nećući da vas peglam, samo miške, samo pozitiva, mi idemo sad Ehingen, evo vidite Ulm, pratimo Ulm, idemo prema Ulmu lagano, Ehingen utovar, Gratwein istovar, Austrija, to vam je dole kod Graca i laganica. Faruk će voziti vamo od... Nisam htio da mijenjam karticu zato što sam ja sinoć vozio samo 2 sata, on je vozio oko 9 sati. 9 sati je juče ispod svoj vožnje, namjerno sam ga pustio i danas će on voziti sve dole do istovara. Ja ću samo se prebaciti vamo, nisam htio da vadim karticu odmah ujutru. Sad ću vamo kad dođemo u Ehingen. Kad dođemo u Ehingen, tu ćemo zamijeniti kartice i on nastavlja dalje svoju vožnju. I to je to, neću što ja pričam. Ćao, vidimo se u sljedećem videu. Htio sam reći, vidimo se u nekom od sljedećih videa. Pardon, ćao.